Uz glasovi bit će Božo Letnić. Slušat ćete Gospel, My Lord, What a Morning, obradi Tomislava Uglika. I Irving Berlin, White Christmas. Ovaj hrvatski pjevački zbor Ivana Peličkog Zajca vodi i dirigira maestro Zlatan Cimutić.
20 godina tamburaškog orkestra Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva KAJ. Međutim, nisu samo oni zbog toga, nego zato što su zaista kvalitetan tamburaški orkestar. A predstavit ćemo također i